Evo, na početku bih izrazio zadovoljstvo i uputio čestitke Bosni i Hercegovini na provedenim izborima koji su naravno neizvjesni do samoga kraja. Sinoć sam razgovarao i sa predsjednikom Hrvatskog narodnog sabora i predsjednikom Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine, gospodinom Draganom Čovićem. Čestitao mu i izrazio zadovoljstvo na izborima i na velikoj, ja bih rekao, kako i sam kazao, povijesnoj pobjedi hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, plebiscitarno izraženo u plebiscitarnoj podršci hrvatskoj kandidatkinji za članicu u predsjedništvu, Gordani Krišto. Također i naravno zahvalnost i čestitke Hrvatskoj demokratskoj zajednici, naravno svim strankama okupljenih u Hrvatskom narodnom saboru. Naravno, ovdje je važno istaknuti da, bez obzira na ukupnu mobilizaciju hrvatskog glasačkog tijela, i ove godine i ovoga puta su ovi izbori donijele naravno određene promjene za osobito predstavnike bošnjačkog naroda, a evo izražavam opet naravno naše nezadovoljstvo zbog preglasavanja Hrvata koje dugoročno šteti za institucionalnu funkcionalnost, stabilnost i buduće odnose u Bosni i Hercegovini. Jer već četvrti puta po redu je gospodin Komšić izabran glasovima bošnjačkog naroda, a vodi se kao član, znači hrvatski kandidat, odnosno hrvatski član predsjedništva. To će i dalje ostati veliki teret u našim odnosima, jedna, ja bih rekao, mrlja. Ono što je jako važno kazati, izražavamo zadovoljstvo zbog odluke hrvatskog visokog predstavnika Christiana Schmidta u nametanju promjena u izborni zakon. To je isto tako i veliki uspjeh ove vlade na čelu s Andrejem Plenkovićem, jer ono sve što smo do sada radili, sve ove mjesece, je upravo gospodin Schmidt prepoznao, on je naravno razgovarao sa svima. Nastojali smo mu prenijeti, osvijestiti zapravo važnost preglasavanja hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini. Nastojali smo mu pokazati sve one aberacije koje su išle od 2002. godine, kada su njegovi prethodnici donosili odluke koje su išle na štetu hrvatskog naroda. Gospodin Schmidt je prepoznao sve argumente koje je Hrvatska, o kojima je Hrvatska govorila. Naravno, naša je uloga bila tu, jer upravo mi želimo Bosni i Hercegovini stabilnost, funkcionalnost, želimo napredak, boljitak, ali on se jedino može ostvariti ako se poštuje Daytonsko-pariški sporazum i Ustav Bosne i Hercegovine, jer upravo je njegova odluka potvrda da je ovo povratak na Daytonsko-pariški sporazum i Ustav, i gospodin Schmidt je reagirao upravo na taj način kako bi vratio pouzdanje i vjeru u Daytonsko-pariški sporazum, znači vladavinu prava, međunarodno pravo. I ta je odluka i bila očekivana, naravno, ona je i će označiti put u daljim reformama koje će uslijediti.